Točno 4 mjeseca nakon ubojstva Ivane Hodak, ubijena je 6. listopada, policija je uhitila osobu za koju sumnja da je počinitelj ubojstva. Ispred sjedišta kriminalističke policije u Heinzlovoj je Katarina Periša-Čakaru. Katarina, kakvim informacijama raspolažeš? Ljiljana, službenih informacija još uvijek nema, no ravnateljstvo policije u 15 sati je sazvalo izvanrednu konferenciju za novinare na kojoj će, kako doznajem, potvrditi da je uhićen ubojica Ivane Hodak. Kako doznajem, riječ je o Mladenu Šlogaru, bivšem zaposleniku sportskog centra Jarun. Šlogar je naime u tom centru dobio otkaz, a Ivanin otac, odvjetnik Hodak, zastupao je u sudskom postupku direktore tog centra. Motiv ubojstva, dakle, prema tim informacijama, bila bi osveta. Šlogar je živio kao skitnica, hranio se po pučkim kuhinjama, a Ivanino ubojstvo planirao je duže vrijeme. Tog kobnog dana na Zrinjevcu je sa njom čak i razgovarao. Potom za njom ušao u zgradu i ubio je. Sigurno više informacija znaće se u 15 sati na izvanrednoj konferenciji za novinare ravnateljstva policije, koju će Hrvatska televizija izravno prenositi. Ljiljana. Hvala ti, Katarina. Bila je to izravno ispred sjedišta Krim policije u Zagrebu, Katarina Periša-Čakarun. Predsjednik Stjepan Mesić pohvalio je rad policije u slučaju ubojstva Ivane Hodak, te izrazio nadu da će se uskoro otkriti i nalogodavci ubojstva Ive Pukanića. I očito da se sada događa nešto što je i ministar Karamarko obećao, da će policija biti profesionalna i da će samo na takav način raditi svoj posao. Ovo je ipak jedan od rezultata i dobro je da je tako, jer prestaće špekulacije, prestaće optuživanje onih koji s tim nemaju ništa, a na kraju potvrdit će se da policija može, ako joj se stvore uvjeti, ovaj svaki posao.